Poštovani pravaši i pravašice, danas ću držati predavanje pod naslovom Ante Kovačić, veliki književnik, još veći pravaš, a povodom 159. obljetnice rođenja tog velikog pravaša i književnika. O Kovačiću ću danas govoriti prvenstveno kao političaru, pravašu, a tek onda književniku. Govorit ću tako jer upravo tako je Kovačić govorio o sebi svojevremeno. On je sav svoj književni talenat stavljao na raspolaganje stranci prava, te se upravo zbog stranke i bavio književnošću, a ne obrnuto. Ante Kovačić rođen je 6. lipnja 1854. godine u Cjelinama kod Marije Gorice iznad Sutle u Hrvatskom Zagorju. Rođen je kao nezakoniti sin Ane Vugrinec, a pozakonjen je ženidbom Ane Vugrinec i Ivana Kovačića Vincilira na imanju barona Rauha. 1857. godine obitelj Kovačić seli iz Celina u Oplaznik kraj Marije Gorice. 1863. Kovačić polazi osnovnu školu u Mariji Gorici, koju završava 1866. godine. 1867. odlazi u Zagreb i upisuje se najprije u učiteljsku školu, a potom u Sjemeničnu gimnaziju. Do 1869. živi kod kanonika Gajdeka, a zatim kod Franjevaca na Kaptolu kao đak siromah, da bi se 4., 5. i 6. razred školovao i uzdržavao sam privatno. 1871. godine u đačkom litografskom časopisu Nada objavljuje pjesmu Car Bajazet. 1873. pohađa Sjemeničku gimnaziju u Zagrebu. Prva tiskana pjesma objavljena mu je pod nazivom Elegija u bunjevačkoj i šokačkoj vili, za koju ga je August Šenao osobno pohvalio. 1876. maturira na Kraljevskoj višoj gimnaziji u Zagrebu, na kojoj su mu predavači bili značajni hrvatski pisci i znanstvenici kao Franjo Marković, Tadija Smičiklas i drugi. Iste godine napušta Sjemenište. U Kovačića je ostavštini ostalo pismo u kojem obavještava svoje roditelje o neopozivoj odluci. Citiram: Mili moji roditelji, znadem dobro da će vam ovaj list zadati muke, no drugačije nije, niti može biti. Ja sam se svukao, to jest nisam više klerik. To moram vam gvozdenom odlukom reći, jer povratka više nema. Na raskrižju života moga birao sam put. Kraj citata. Iste godine upisuje se na Pravni fakultet u Zagrebu. U Kraljevičkom Primorcu objavljuje prvu svoju pripovijest Miljenka. 1877. godine upoznaje Milku Hajden, učenicu učiteljske škole u Petrinji i svoju buduću suprugu. Temu godine u Vijencu izlazi veća proza pod nazivom Maruničina ljubav. 1878. diplomira na Pravnom fakultetu. Ženi se s Milkom Hajdinovom u Maloj Gorici kraj Petrinje, te polemizira sa Rikardom Jorgovanićem oko knjige Maruničina ljubav. 1879. potpuno se opredjeljuje za steklišku struju stranke prava i često se susreće s Antom Starčevićem. Počinje sa suradnjom u Šušačkoj slobodi, uglavnom feljtonom iz Bombaja, i ulazi u oštru polemiku s Augustom Šenovom te narodnjacima. 1888. godine s pravaškim istomišljenicima pokreće Alamanah Hrvatska, radi u kancelariji advokata dr. Josipa Franka, te objavljuje travestiju Smrt babe Čengićeve u vlastitoj nakladi. 1881. godine s obitelji seli u Karlovac, gdje radi kod advokata dr. Ivana Banjavčića. 1882. godine objavljuje pjesmi i roman Fiškal. 1886. godine s obitelji ponovno se vraća u Zagreb i radi kod advokata dr. Lavoslava Šrama. Započinje se objavljivanjem romana Među žabari u časopisu Balkan, ali je nakon prvih nekoliko nastavaka roman prestao izlaziti jer su se pobunili Karlovčani koji su se prepoznali u tom satiričnom djelu. 1887. doktorira na Pravnom fakultetu, a 6. lipnja iste godine dobiva rješenje u kome se izriče da je položio ispit za samostalnu advokaturu. 1888. u Vijencu objavljuje svoj roman U registraturi. 1889. s obitelji seli u Glinu, gdje otvara samostalnu advokatorsku kancelariju. 3. prosinca
odvezen je nakon manijakalnog napada u Stenjevačku bolnicu u kojoj je nakon 8 dana 10. prosinca umro. Pravaški pokret, upravo zbog svoje specifične temeljne ideje hrvatske državotvornosti te izuzetne hrabrosti i volji njegovih začetnika i vođa, doktora Eugena Kvaternika i doktora Ante Starčevića, u vrlo kratkom roku širi svoje uplive na sve sfere hrvatskog društva. Utjecaj te ideje hrvatskog državotvorstva, koju je hrvatski narod stoljećima iščekivao, vrlo brzo dobiva na značaju, te popularnost pravaša eksponencijalno raste, a naročito među hrvatskoj mladeži i seljaštvu. Pravaško djelovanje nadilazi običnu stranačku borbu, jer je iz političkih misli Ante Starčevića s vremenom proizašao program čitavog hrvatskog naroda u svim njegovim iščekivanjima. Kao takvo, pravaštvo nije moglo ni ostati bez utjecaja na hrvatsku književnost. Ne samo da je utjecalo, već je pravaštvo u književnosti izrodilo potpuno novi književni smjer i način pisanja. Starčević je dao pravac i njegov se duh osjeća u redovima pisaca već u 50. godinama 19. stoljeća, a kad je kasnije stvoren čvrst program stranke prava, počinju se pisci stranački opredeljivati. Tako da 80. godina imamo izrazito pravaške pisce nasuprot piscima koji su pripadali drugim političkim skupinama. Pravaštvo je toliko snažno utjecalo na hrvatsku književnost da su se pisci doslovno dijelili na one koji su pravaši i na one koji to nisu. Pošto pravaštvo nije priznavalo ondašnju rezerviranost političke i književne djelatnosti samo na više staleže i njegovatelje sustava, pravaštvo uzdiže i stavlja pod svoje okrilje svakog onog koji je živio pravaštvo i živio ideal hrvatske državotvornosti, bez obzira kojem društvenom sloju pripada. Tako je pravaštvo iznjedrilo Antu Kovačića, sina seljačke hrvatske obitelji i sirotinjskog života, ali danas jednog od najvećih hrvatskih književnika u povijesti. Pravaški pokret nije imao iskrenijeg pomagača ni predanijeg radnika od Kovačića. Program je prihvatio svom dušom i srcem i na koncu žrtvovao mu sav svoj talent. Rođen od siromašnih roditelja, školovanje mu je prošlo u bijedi. Idući od pisarne do pisarne, teško je podnosio neimaštinu, ali u tom službovanju stekao je dragocjene podatke o ljudima i prilikama u Hrvatskoj. Stoga je u političkim člancima i uopće javnom djelovanju govorio iz iskustva. Bijeda i oskudica pratili su ga na čitavom životnom putu, ali nije htio zatajiti uvjerenje na uštrb domovine. Teški život naučio ga je i sasvim uvjerio da u domovini pravom rodoljubu ne može biti dobro dok njome drugi upravljaju. Svoj aktivistički duh Kovačić pokazuje vrlo rano, u vrijeme kada započinje studij na Pravnom fakultetu. Tada je 2 godine aktivno sudjelovao u studentskom društvu Hrvatski dom, koja će 1876. godine pokrenuti i svoj almanah pod nazivom Hrvatski dom. Iako se u predgovoru almanaha ističe da je svaki politički smjer isključen, bilo jasno da je društvo moralo biti politički obojeno. U samom početku još politički nedefinirano, jer se oko njega okupljaju studenti raznih političkih uvjerenja, već 1878. godine dolazi do razdvajanja i polarizacije unutar društva na takozvane obziraše i pravaše. Kovačić, koji je s 2 pjesme i pripovetkom Ljubljanska katastrofa zastupljen u almanahu 1877. a iste godine izabran i u odbor društva, u početku je nezadovoljan tim rascijepom, pa ga zbog toga čak i njegovi pravaši pogrdno nazivaju odmetnikom i slavoserbom. Međutim, on će uskoro, nakon što su raznim smicalicama obziraši u potpunosti preuzeli društvo u svoje ruke, osuditi javno odbornike Hrvatskog doma i stupiti u odbor onih pravaških studenata koji su počeli izdavati svoj stranački almanah Hrvatska. Svoj pravaški, stekliški profil Kovačić još više učvršćuje 1888. godine, kada kao odvjetnički perovođa radi u advokatskoj kancelariji poznatog i gorljivog pravaša doktora Josipa Franka. Međutim, već je 1879. i u svojim literarnim tekstovima Kovačić jasno iskazivao konačno svoje pravaško opredjeljenje. Tako će u pjesmi Fata Morgana, objavljenoj u srpnju te godine u pravaškom listu Sloboda, izvrgnuti ruglu narodnjake, nazivajući ih našincima, praktičnicima i jugoslavcima. Crtajući ih kao egoiste i karijeriste,
kojima je najmanje stalo do naroda i njihovih problema. Nekoliko mjeseci kasnije Kovačić će u Slobodi tiskati svojevrsnu programsku pjesmu pod nazivom Stranke prava Davorija. Ta je pjesma značajna kao argument koji jasno govori o Kovačićevim političkim stavovima na početku 80. godina. Pa ću sada i pročitati tu pjesmu. Mučenici na noge se, živu još Hrvati. S pjesmah im se nebo trese, prahom gmižu regenati. Gromom ori stranka prava, izdajnici kleti stante. Poput diva, poput lava, na čelu je starac Ante. Sa Hrvati titraste se 4 vijeka mile lale, sad se zemlja apo 2 smiče, sad su vaše kocke pale. Otadžbina sva zaječa, puca tamna raka. Na podlog Beča dižu barjak 2 junaka. Krv Zrinskog i Frankopana u hrvatskih srcih vrije, slavan barjak mučenika, zvijezdanim se nebom vije. Vrak Hrvata tminu ište, da sakrije crno lice, Hrvat hrli na užit zublje plemenice. Od hrvatskog sinjeg mora prek Balkana kraje tmini, Hrvatska se opet vraća staroj slavi veličini. Gromom ori stranka prava, žive slava još Hrvatska. U prah pada slomljen barjak izdajstva i regenatstva. Suprotstavljajući se poetici zdravog realizma, pod navodnicima, kakvo su zastupali sljedbenici narodnjaka i šenoinske tradicije, to jest da se piše samo o, kako je to citirao, interesantnim i simpatičnim osobama, odnosno da se literarno kreiraju isključivo pozitivne idealističke strane društvenog života, Kovačić se bez dvoumljenja opredjeljuje za starčevićansku viziju umjetnosti. Već do dolaska u Karlovac, pun gorkog iskustva u doticaju s građanskim i aristokratskim elementom, on će kao čovjek pod navodnicima nižeg i manje vrijednog seljačkog porijekla, ogorčen na društvene staleške odnose, upravo u vrijeme boravka u Karlovcu, ostvariti intimno prijateljstvo s Antom Starčevićem, pronalazeći u njegovim idejama i radikalnom načinu reagiranja na pod navodnicima više staleže, upravo ono što je i njemu i njegovu temperamentu u potpunosti odgovaralo. Temperamentne naravi kakve je bio, Kovačić je, kao i u svemu, tako i u pravaštvu, pristupio punim svojim bićem, do kraja beskompromisno. Uz prijanjanje Starčevićevim političkim nazorima i idejama, on je logično prihvatio i Starčevićeva razmišljanja o smislu literature, kakva je ovaj iznosio uglavnom u svojim pismima Mađarolacah iz 1879. godine. Starčevićeva teza glasila je kako književnost treba, citiram, pokazati čitatelju istinu i neistinu, lijepo i ružno, dobro i zlo, plemenito i sramotno, korisno i škodljivo, pravo i krivo. To je sve što se od pisca može očekivati. Gdje tako ne biva, tu je knjištvo najgnjusniji obrt. Kraj citata. Ta teza bila je vrlo bliska i Kovačićevim shvaćanjima smisla i zadaće književnosti. Odgovarajući na žestok napad Agramer Zeitunga na njegov roman Fiškal, Kovačić će s puno ironije i žući, braneći svoja stajališta, upravo u duhu Starčevićevih ideja napomenuti kako, citiram, tendenciozna književna djela budu vas za trn u oku bagri koje se tiču. Očigledno je, dakle, da će Kovačić nakon totalnog opredjeljenja za ovakve Starčevićeve teze, odnosno za estetiku rogobe, drugim riječima prihvaćajući pravaški stekliški kurs u literaturi, poći svom stvaralaštvu putem izravne i bespoštedne kritike društva i političkog trenutka, kao i karaktera tadašnjeg hrvatskog čovjeka, karijeriste i beskičmenjaka, kakvog je otkrivao i pronalazio u javnom društvenom životu. Kovačić ne štedi nikoga, niti bivše studentske kolege, niti popularne političare i književne veličine, bez obzira na osobna poznanstva. Jedna od najčešćih meta njegovih napada i kritika bili su upravo književnici. Tako, zaključujući odgovor nepoznatom anonimnom kritičaru njegova romana, Kovačić će jednom ponoviti u čemu on vidi negativnu stranu stvaralaštva
koje se povodi za tradicijom lažnog idealiziranja hrvatskog društvenog i političkog života. Citiram. I kada bi pjesnik ili uopće književnik tražio u šupljoj tikvi onoga ili onoga kritičara ili kojega drugoga novinarskoga truta, ustanove, pravila, po kom bi imao pod navodnicima interesantne i simpatične osobe načečkati u svom dijelu, ne bi li takova radnja bila tvornica pravilno predanih lutaka? Ne bi li pod navodnicima interesantno i simpatično drugima, a možda istomu u desitelju šablone izrodilo se u obratno? Kraj citata. Na kraju svog odgovora Kovačić će se obratiti svim tim nazovi književnicima i kritičarima koji pišu po pravilima i zahtjevima drugih, jer su sami bez talenta, pa umjesto da stvaraju vlastitu individualnu kritičarsku ličnost i jasno iskažu osobni stav prema književnim djelima pisaca koje recenziraju, predstavljaju samo jeku drugih koji ih dobro plaćaju. Citiram. Vi jadni kolpoteri kulture, zvrndajte što jače u zamračenim redakcijskim špelunkama. Zagušit ćete se poput jednodnevnih muha. Vi i vaši obospolni drugovi nisu pisali pravila i šablone Šekspiru, niti Puškinu, niti Brid, Hartu, niti Zoli i tako dalje. I u hrvatskoj književnosti vaša naklapanja jesu i ostaće, što rekoh, sapunasti mihurići. Kraj citata. Kao i književnike, Kovačić nije štedio ni političare. Tako će narodnjake, pak u cjelini, okarakterizirati kao totalne političke beskičmenjake i karijeriste. Citiram. Dok si Jugoslavijan, našinac budi praktično kljus, tegli dok končina bičem opliče, makar jezik za hvat isplaziš, zato je nakon muke lijepo kad se za gotovom sofom toviš i maziš. Kraj citata. Kovačić s lakoćom razotkriva takozvane političke kameleone i ulizice, one koji govore i rade onako kako vjetar puše. Njegova pjesma Kameleonu aktualna je i danas. Kako je Kovačić svojevremeno u toj pjesmi opisivao tadašnje vjerne političke pse režima, tako i danas tom pjesmom možemo najlakše opisati današnje najžešće zagovornike demokracije, ljudskih prava, slobode i tolerancije, a nekada vjerne sluge i žestoke ideologije komunizma. Evo sada ću pročitati tu pjesmu Kameleonu. U tmini crnci ne vidjeh te ja, u svjetlu svijetal opet ne razabrah, ali dođe drug tvoj, on te dobro zna i tvrdi da ti, dušo vrijedna, hrabra, u svijetu tom si živ kameleon, u tabor svaki vazda skočit sklon. Na kog si jučer bacao na temu, već danas smjerno ližeš skute njemu. Na kog si jučer streso crnu bruku, već danas sliniš milosnu mu ruku. I svaka boja što je na redu, u svojoj struji tebe će povući. Ti plešeš svuda magarac na ledu, dok neće tvoja luda tikva pući. Kad budalasta snaga vojsku vodi, tad plakat tek je robkinji slobodi. Na tavanu se kopaju punari, a to su oni naši grijesi stari. Kovačić također kroz stihove s lakoćom ponižava i spušta na zemlju one umišljene i samoprozvane veličine, a u stvari robove sustava, materije i nemorala. Kovačić tim samoprozvanim pod navodnicima divovima kroz pjesmu Velikom patuljku pokazuje zrcalo stvarnosti u kojima umjesto diva vide upravo patuljka. Već pročitat ću i pjesmu Velikom patuljku. Ja ne znah tvoju veličinu, na peru nit na umu, već samo da ko vjerno kljuse po svojem klipčeš drumu. A javno mijenje ironija. Raskričalo te na sve strane i novcem tvojim prikrilo je patuljastomu divu mane. O velikan patuljak, tek sitan čovječuljak, glad, bijeda, hrđa rodila te, u zbici tuge siromaštva, pa zato valjda ti zasadi u srce hlepnju bogataštva. Ta mladih dana zlatno doba protepao si poput roba, za kesom gramzeć i uzdižuć, na vraži rovaš dušu pišu. Ti ne znaš što je polet duha, za tebe je on tek mijazam. Ti ne znaš što je čuvstvo ljudstvo, za tebe samo pleonazam. Ti ne znaš što je svetost braka,
za tebe samo trh i tlaka. Ti ne znaš što je ocu i dijete, za tebe samo cilj bez mete. Ti ne znaš ništa, van za kesu. Iza nju ćeš od svaki barjak, u ruci Bogu ili bijesu. Među ljudmi ti si bio sve, ali samo čovjek nikad ne. Do jučer prosjak i golgota, a sad sirota je sramota. Poštenje, značaj i vrlina, na čovjeku nebogatašu, tek sunčana je paljevina. A magare sa zlatnom vrećom, to Mesija je tvoga svijeta. Ti blagoslivlješ njegov dah, ti za njim crni ližeš prah. Ti sliniš svaku njegovu stopu i znanstveno ćeš dokazat da on zastupa Europu. Pa ti da budeš velik, pa ti si neki čelik, pa tebe da meč borce broje za čovječanska prava, pa ti da igraš među nama pod lavljom kožom lava, o gdje je Skeptron Odisejev, da tog patuljka šikne, da blatna usta zatvori mu, da zavijek tad iznikne. Kao kruna Kovačićeve, ali i pravaške političke poezije, može se staviti Kovačićeva travestija Mažuranićeva epa pod imenom Smrt babe Čengičkinje. Tim tekstom Kovačić je samo nastavio već započeti postupak travestiranja Mažuranićevih stihova, kao što je to činio u Fektonima iz Bombaja. S tim što je ovdje u celini paradirao kompletni ep u svih 5 pjevanja, dakako s novim simboličkim podnaslovima Babovanje, Mračnjak, Krdo, Prasak i Praznina. Čitava je travestija ironično, sarkastično izvrgavanje ruglu narodnjaka, narodnjačke kompromisne i bojažljive politike, gotovo svih značajnih vodećih političkih ličnosti okupljenih oko Mažuranića, ocrtanih u njihovoj karijerističko-beskičmenjačkoj saborskoj ulozi, te da kako prije svega kritika samog Mažuranića, koje Kovačić naziva babom, zbog njegova neodlučnog banovanja i austrofilske umjerenosti, a nije ostao pošteđen ni Josip Juraj Strossmayer. U svom romanu Fiškal, Kovačić je izrekao i svoje mišljenje o ilirskom pokretu. Kroz glavnog lika Podgorskog Kovačić progovara, citiram: Ja osuđujem ilirstvo, jer sam Hrvat, jer ne ljubim sanjarina, jer se ilirstvo protivi biću moga naroda, jer hoću da svojom glavom mislim. Ilirci misle tuđim glavama, pa je isti moj poštovani Karapinac Ljutevit Gari. Kraj citata. Kruna Kovačićevog stvaralaštva svakako je njegov posljednji i najpoznatiji roman u registraturi kojeg izdaje u Vijencu 1888. godine, dakle godinu dana prije svoje smrti. Za roman u registraturi mnogi književni kritičari rekli su da je najveći roman hrvatske književnosti uopće. O njegovoj veličini najviše govori činjenica da je izdan u više od 50 izdanja i to na više jezika, a i danas je taj roman na vrhu liste obaveznih lektira u školama. U registraturi je žanrovski iznimno kompleksan roman i vrlo je teško svrstati ga u jedan tip. No on je isprva socijalni roman jer prikazuje i detaljno ocrtava društvenu stvarnost i iz socijalne, ali i moralne perspektive. Uspoređuje stanje društva i svijesti na selu i u gradu. Likovi u dijelu su socijalno karakterizirani, a važan doprinos socijalnom romanu je i snažna polarizacija imućnih i siromašnih likova. Kao i u svojim prethodnim dijelima, ali ovdje na poseban i osebujan način, Kovačić je iskazivao prezir bahatom, pod navodnicima uglađenom građanstvu, u koje je Kovačić ubrajao i pravaške političke protivnike, narodnjake. U liku Mecene, predsjedniku slavnog društva poniznosti i ustrpljivosti, to jest Jugoslavenske akademije, Kovačić je karikirao narodnjačkog vođu Strossmayera, a u liku Meceninog osobnog sluge, kumordinara Žorđa, Kovačić prikazuje sliku i priliku pokornih ulizica s posebnim aluzijama na pripadnike narodne stranke. Iako Kovačić nije za života napisao svoj životopis u romanu u registraturi, ali i romanu Fiškal, Kovačić nedvosmisleno opisuje svoj težak i krvav životni put od sina siromašnog seljaka do uglednog doktora pravnih znanosti. Za spoznavanje Kovačićeve ličnosti vrlo su nam važna i vrijedna zapažanja njegova prijatelja iz Karlovca, Davorina Trsenjaka, koji je ovako doživio Antu, citiram: Kovačić je bio veliki karakter,
velik čovjek i veliki patriot, a dobar i samonikao pisac. Poznavao sam ga u dušu. U Karlovcu, gdje je bio kod doktora Banjavčića, drugovali smo svaki dan i radili za našu hrvatsku stvar. Bili smo dobri i nerazdružljivi prijatelji, kako već mogu biti dva energična i radikalna mlada čovjeka. Bio je zanosan, vanredno energičan i duhovit čovjek, a dobar pravnik i govornik. Kad je govorio, iz njega je sjevala vatra osvjedočenja. Njegova je riječ bila gorući mač. On je bio vazda ne samo spreman na borbu, nego i željen borbe. Borba za plemenitu stvar bio je njegov život. Ali prost, nepristojan, grub ili fanatičan nije bio nikada. Oštar da. Kraj citata. Davorin Trstenjak također je opisao Kovačićev odnos prema Starčeviću i njegovu nauku. Citiram. Kovačić je mnogo zalazio k Starčeviću, kojemu je bio gotovo kao neko božanstvo. I stari je vrlo Kovačića volio. Ne znam je li od mladih ljudi ikoga više ljubio. Ali to je Kovačić i zaslužio. Starčevićeva nauka bila je Kovačiću ono što je Turčinu Kuran. Nije Kovačić Starčevića slijedio kao kakvo političko dijete, nego jer je njegova nauka našla u duši Kovačićeva sredstva. Kovačić je osjećao kao da je Starčevićeva nauka već bila u njegovoj duši, pa se zaboravljeno vraćalo na svoje mjesto. Kovačić i Starčević bili su srodne duše. Ja sam bio duboko uvjeren da će jedini Kovačić ne samo dostojno izmijeniti Antu Starčevića, nego da će ga i nadmašiti. Kraj citata. Za kraj možemo reći da dok su mnogi svoj talent lako prodavali, te od njega dobro živjeli, Ante Kovačić sav svoj književni talent stavio je na raspolaganje stranci prava, to jest ideji hrvatske državotvornosti kao glavne niti vodljive pravaštva. Bio je pripadnik najradikalnije struje pravaštva, bio je stekliš. Njegovo pero nije štedilo ni trunke izdajstva, beskičmenjaštva i podaništva. Danas bi njegovi govori i tekstovi zasigurno bili označeni kao govor mržnje, vjerojatno čak i kao fašizam. Svojim životom Kovačić i dan danas sokoli nas pravaše na predanu i beskompromisnu političku borbu. S ponosom se možemo i moramo hvaliti s ovakvim našim političkim pretkom kao što je Ante Kovačić. Na kraju bih završio sa citatom Antuna Gustava Matoša, točnije sa zadnjim odlomkom iz Matoševog predgovora izabranim pjesmama doktora Ante Kovačića iz 1908. godine. Matoš kaže: ali Hrvatska u lovu za visokim idealima drži visoka na kaži prstu toga sivoga sokola. Ante Kovačić nam pokaza što i kakav mora biti hrvatski književnik. Kao Starčević, on lebdi uzorom naših karaktera. I više nego Starčević. On nas uči da književničkoj slobodi ne smiju smetati ni najdraži prijateljski i stranački obziri. Ono što mi želimo, prvi je on među našim književnicama ostvario i zato je on među njima najmlađi, najmoderniji. Taj mučenik slobodnog pera hrvatskog neka nas nauči što je to energija. Energija oca, energija rodoljublja i energija pisca. Bez obzira na takozvanu sreću i takozvanu slavu. On neka nas uči ljubiti i ono što je još važnije, on neka nas uči mrziti i mrziti duboko, jako i iskreno. Mrziti sve što nije lijepo, što nije pošteno i što nije naše, što nije hrvatsko, što je protiv Hrvatske. A ne možemo li s tim jakim čovjekom dijeliti duševne snage, poklonimo se toj nesreći i toj duši s ponosom da je među nama disala i da danas možda u domovini djeluje više no ikada. Evo, to je.